14. veljače u svijetu se slavi Valentinovo, dan zaljubljenih. U kršćanstvu postoje mnogi sveci koji su nosili ime Valentin, no najpoznatija priča je o svećeniku koji je živio u 1. stoljeću u Rimu. Rimski car Klaudije II. Je zabranio ženidbu vojnicima jer je vjerovao da će oni time postati mlaki. No, svećenik Valentin je i dalje potajno vjenčavao vojnike i njihove voljene. Kada je car čuo da svećenik nije poslušao njegove naredbe, osudio ga je na smrt i zatvorio u zatvor. Prema legendi, tijekom svog zarobljeništva izliječio je slijepu kćer svog čuvara. Par se zaljubio, a kada je došao dan njegova pogubljenja, od svog čuvara je zatražio da napiše poruku svoje voljene. Vjeruje se da je Valentin bio pogubljen 14. veljače, pa se zato i Valentinovo slavi na taj dan. No neki smatraju da su taj dan kršćani posudili od pogana, koji su između 13. i 15. veljače slavili Luperkaliju, to jest Božicu plodnosti. Kako god bilo, običaj darivanja kakav imamo danas su započeli Englezi još u 18. stoljeću, darivajući svoje voljene sa cvijećem i čestitkama. Danas od ove ljubavne priče najviše profitiraju proizvođači slatkiša, igračaka, parfema itd. Sretno vam Valentinovo!